Hrvatska udruga za epilepsiju u našoj zemlji djeluje već punih 25 godina. Naša osnovna misija je omogućiti da svaka osoba s epilepsijom vodi dostojanstven i kvalitetan život. Svakodnevne stvari kao što su dostupnost adekvatne zdravstvene skrbi, pravo na školovanje i rad, bavljenje sportom, vožnja automobila, situacije su u kojima se osobe s epilepsijom često susreću s poteškoćama, predrasudama i čak grubim kršenjem njihovih prava. Naša udruga okuplja stručnjake u polju epilepsije te pacijente i njihove bližnje, jer jedino zajedničkim djelovanjem možemo učinkovito rješavati navedene probleme. Bog, ja sam Elena, imam 15 godina, dolazim iz Zagreba, imam epilepsiju od svoje 6. godine. Kao što vidite, iako imam epilepsiju, mogu se baviti sportom kao i sva druga djeca. Kroz naše aktivnosti educiramo javnost o epilepsiji, osnažujemo oboljelu djecu u kampovima, organiziramo predavanja i savjetovališta, aktivni smo na društvenim mrežama uz česta gostovanja u medijima. Zbog svoje dijagnoze doživjela sam mnoga negativna iskustva, međutim to me nije spriječilo da se ostvarim u svakom aspektu svog života. Željela bih svojim primjerom dati podršku i pokazati ostalima kako se nositi s poteškoćama. U tome nam uvelike pomaže Hrvatska udruga za epilepsiju, te vas stoga pozivam da podržite njen rad.